Zdravo, djeco! Upoznajte Bernija, malu pticu koja će nam pomoći u učenju životinja. Možete li ih vidjeti? Uskočili su u vlak. Sve male životinje u svojim vagonima. Zeko. Mačka. Pas. Ovca. Patka. Medvjed. Kokoš. Krava. Svinja. Majmun. Pogledajmo još jednom vlak koji prolazi sa svim životinjama. Zeko. Mačka. Pas. Ovca. Patka. Medvjed. Kokoš. Krava. Svinja. Majmun. Pogledajte vlak kako prolazi. Sretan vam put, male životinje. S Bogom!